pod Bijelim Brijegom. U okviru Premier lige Željezničar ima dvije pobjede, pet ih je završilo nerešeno. Da ispratimo ovu akciju. Evo prilike, fantastičan pogodak Bekića, 1-0 vode Zrenjske, kakav otvaranje susreta za plemiće iz Mostara. Fantastična lopta je, erupcija oduševljenja ovdje pod Bijelim Brijegom, pogodio je Bekić, fantastičan pogodak kakav se rijetko viđa na našim stadionima. Kako otvaranje susreta za Zrinski. Amer Bekić, 21-godišnji Tuzlak, vidjet ćemo to, vjerujem, vrlo brzo, odlična dubinska lopta. Izbjegao je Bekić ofsajd zamku, zakasnio je tu Kerlaj. Bekić fantastično, topovski pogađa.